Šta ćemo sa nije dobro, ono što je pravo pitanje koje se danas postavlja, je li se trebalo izgasiti mjera roditelj odgajatelj? Pa očito da nije, jer očito da nedostaje mjesta za djecu u vrtiću. I to je razlog zašto je ta mjera trebala ostati, a onda posljedično kad su ukinuli tu mjeru, došlo je do toga da nema dovoljno mjesta, pa će onda vršiti diskriminaciju, netko može, netko ne može u vrtiću. Dakle, trebala je ostati mjera roditelj odgajatelj. S razlogom je očito bila tu. A oni su obećavali, mi ćemo otvoriti mjesta, mi ćemo otvoriti vrtiće, mi ćemo šta će. Ali ovo se ne odnosi samo na grad Zagreb, ne može sve gradove u Hrvatskoj i na općine. Ne, ja općenito sam za to da se omogući apsolutno svakom djetetu da ide u vrtić ukoliko želi ići u vrtić. I ukoliko roditelji za to imaju potrebu. Znači to se mora, to je elementarno pravo, to se mora omogućiti djeci. I svaka lokalna samouprava treba osmisliti način kako će to napraviti. Ja sam vodio lokalnu samoupravu. I imate nekoliko načina na koji to možete napraviti. Ja ne znam da je jedno dijete ostalo u gradu Metkoviću bez vrtića, a da je htjelo ići u vrtić. Dakle, postoje način i do toga treba doći, trebate to napraviti, trebate u konačnici biti sposobni. A recite, smatrate li ovo odlukom, političkom odlukom vlade i je li to može doći u trenutku baš od ukidanja mjere roditelja odgojitelja da se nekako pada zemlje izbora zapravo da bi stavio highlight ovako reći članovima stranke možda koji su na vlasti u Zagrebu? Ma uopće me... Ili najveći problem u Zagrebu? Ne, uopće me ne interesiraju igrice političke, ja samo želim reći da apsolutno svako dijete ima pravo na vrtić, a da je onima koji su na vlasti odgovornost da oni nađu ta mjesta. Kako god. Oni su preuzeli vlast, sad ne govorim niti o Možemo, niti o HDZ-u, niti o SDP-u, niti o bilo kome. Dakle, u trenutku kampanje svatko od tih kandidata je govorio da on zna rješenje za apsolutno svaki problem. E, neka izvole pokazati to rješenje. Dijete ima pravo na vrtić. Ali